U najnovijoj raspravi između Dejana i Dalile ponovo smo saznali razne detalje iz njihovog braka, privatne porodične svađe i odnose, a ovoga puta ni Dejan ni Dalila se nisu suzdržavali. Dalila u jednom momentu se razbjasnila... Nakon što je Dejan iznosio razne stvari o Dalilinoj majci i ocu i stvarima iz njihove prošlosti. Sjetila sam se suza njegovog oca, koji kada je vidio kako ja pazim svog oca kada je dolazio kod nas, plakao je zašto suza na njega tako ne pazi. Oni su svi zaboravili na svog oca, tek kada je otišao u Njemačku da radi, sjetili su se njega jer su se ponadali parama, rekla je između ostalog Dalila. Ja možda ja sam najgora, ali najviše volim svoje roditelje i uvijek sam tu za njih, rekla je ona. Dalila je bila podstaknuta Dejanovom pričom o porodičnim odnosima između njene braće i sestara stara iz Austrije, te Dejan otkrio u jednom trenutku kako oni imaju loš odnos sa svojim ocem Husom te njegova čerka ne želi da čuje za njega i ne priča sa njim. Koji su radlozi za ovo, Dejan će zasigurno otkriti u narednim danima.